Korupciju mnogi vide, ali se malobrojni usude prijaviti je. Oni koji to urade, umjesto priznanja za odgovorno postupanje, suočavaju se sa diskriminacijom. U to se uvjerio i Emir Mešić, bivši zaposlenik Uprave za indirektno oporezivanje. Koruptivna radnja koju sam prijavio odnosi se na zloupotrebe kod carinskih terminala, kod zakupa, gdje se višemilijonski iznosi novca koji pripadaju budžetu institucija Bosne i Hercegovine prelivaju u privatne džepove na nezakonit način. Njegov postupak koštao ga je ugleda, ali i posla. Desile su se degradacije na niže radno mjesto, desile se tri disciplinska postupka, desila se suspenzija i na kraju otkaz, kao vid odmazde. Kada bismo imali efikasno postupanje pravosuđa po prijavama zviždača, poslala bi se poruka barem da vrijedi prijaviti, u smislu toga da će se nešto desiti kao odgovor na prijavu korupcije. Podaci tužilaštva BiH uvjeravaju da je broj optužnica posebno za visoku korupciju nizak u odnosu na broj nezakonitih radnji. U prošloj godini podignute su tri optužnice protiv Dragana Šojića, Rejhana Rakovića i Matana Žarića. Efikasne zaštite prijavitelja korupcije i ohrabrivanja da se nezakonite radnje prijavljuju neće biti sve dok se ne harmonizuju zakonska rješenja unutar BiH. Kako bi se građani ohrabrili da prijavljuju korupciju. Stoga je potrebno izmijeniti izvjesnu legislativu. Po mom nekom mišljenju mislim da je potrebno pojačati i poboljšati zakon o zviždačima. Mi smo imali slučajeve gdje su nam se obraćale osobe koje su dobile taj status. Nisu dovoljno obrađena mehanizmi zaštite. Status treba da da Agencija za prevenciju korupcije. Sam naziv Agencije za prevenciju korupcije ne uključuje borbu protiv korupcije, što znači i sama agencija kao takva ima određene svoje sadržajne manjkavosti. Zaštita prijavitelja korupcije razlikuje se od države do države, ali postoji minimum zajedničkih evropskih standarda. Da se ne uvode nekakva ograničenja kada će se nekome pružiti zaštita, kada ne i kada će se ona ukinuti, što smo imali ovdje pokušaje izmjena zakona koje bi išle u tom smjeru. Politički osjetljivi i krupniji slučajevi su izvan dometa procesuiranja korupcije, jer su u nju nerijetko uključeni oni koji imaju kontrolu nad pravosuđem, šaljući poruku da se koruptivne radnje isplate.